raspisan natječaj grada Zaprešića za dodjelu stipendija. Poziv Zagrebačke županije za sudjelovanje na Interliberu. Grad Zaprešić raspisao je natječaj za dodjelu stipendija učenicima srednjih škola i studentima za školsku i akademsku godinu 2010-11. Ukupno će biti dodijeljene 42 stipendije, 18 učenicima srednjih škola, jedna učenicima srednje glazbenog usmjerenja te 4 stipendije učenicima deficitarnih zanimanja. 10 stipendija bit će dodijeljeno studentima preddiplomskog ili diplomskog sveučilišnog studija u Zagrebu, 4 stipendije studentima Visoke škole za poslovanje i upravljanje s pravom javnosti Baltazar Adam Krčelić u Zaprešiću, 4 stipendije studentima ostalih visokih učilišta te jedna stipendija studentima visokog glazbenog usmjerenja. Stipendije mjesečno iznose 500 kuna za učenike te 1000 kuna za studente. Ove godine bit će dodijeljena jedna vrsta stipendije koja obuhvaća sva 3 dosadašnja kriterija. A to su uspjeh u školovanju, izvrsnost i socijalni status obitelji. Druga intencija je da pri dodjeli te stipendije prioritet damo upravo ovom prvom kriteriju, to je uspjeh u školovanju, odnosno prosječna ocjena. Zahtjevi za dodjelu stipendija dostavljaju se Upravnom odjelu za društvene djelatnosti grada Zaprešića do 5. studenoga. Uvjeti natječaja nalaze se na web stranici grada. Zagrebačka županija uputila je poziv na predstavljanje izdanja koja se odnose na područje Zagrebačke županije na ovogodišnjem 33. Međunarodnom sajmu knjiga i učila Interliber 2010. Sajam će se održati od 10. do 14. studenoga na Zagrebačkom velesajmu, a Zagrebačka županija i ove godine osigurala izložbeni prostor za predstavljanje lokalnog i zavičajnog izdavaštva sa svog područja. I Zagrebačke županije pozivaju sve zainteresirane institucije i izdavače da najkasnije do 2. studenoga potvrde svoje sudjelovanje te dostave popis izdanja koja namjeravaju izložiti. Sve informacije nalaze se na web stranici Zagrebačke županije. 23. listopada u gradskoj vijećnici s početkom u 10 sati održat će se okrugli stol u povodu 70. obljetnice rođenja pjesnika Borisa Marune. Organizator je Ogranak Matice Hrvatske Zaprešić. U subotu 23. listopada u športsko-rekreacijskom centru Zaprešić odigrat će se utakmica prve hrvatske kuglačke lige za žene. U 14 sati ženski kuglački klub Graditelj Zaprešić ugošćuje Mlaku iz Rijeke. 29. listopada u 19 sati u galeriji Razvid bit će otvorena izložba Skulptura u sjenu autorice Viktorije Vlahinić. 30. listopada u 19 sati u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić održat će se koncert iz ciklusa Zaprešićki glazbeni salon. Na flauti će nastupiti Ivana Zahirović te na glasoviru Mija Elezović.